MUP je uspješno testirao svoj sustav za slanje poruka u kriznim situacijama, premda dosta građana te poruke nije dobilo međutim doznajemo kako je to također bio od plana testiranja jer ako dođe do neke kataklizme ne može država stvarno spasiti baš sve građane pa ni nova nije spašavao sve nego je po dvoje od svake vrste stavljao u arku jel pa je napravljena lista prioriteta tako i nova radio listu prioriteta i koliko nam je poznato poruke uglavnom nisu dobili umirovljenici i bolesnici oni su i onako otpisani pa logično da je ih onda otpisao i mup